Malo tko je mogao predvidjeti da će 2012. biti godina u kojoj će jedan hrvatski vozač u hrvatskome timu ostvariti najuspješnije rezultate u formuli ikada. Za natjecanje je odabrana formula Renault 2.0 Italija. Pa svi su jako dobri, svi već voze neko vrijeme, imaju utrka iza sebe. Prvih 10 sigurno može više manje svi pobijediti, tako da ćemo vidjeti. Od malih nogu u kartingu, Kristijan Habulin je ostvario najveće uspjehe za Hrvatsku u ovome sportu, a vrhunac kartingaške karijere bilo mu je prošlogodišnje osvajanje 4. mjesta na svjetskom prvenstvu u Belgiji. Ova jaka serija u povijesti je ugostila mnoge današnje zvijezde Formule 1, poput Felipa Masse, Kamuja Kobayashija, Pastora Maldonada i drugih, te je oduvijek bila odlična odskočna daska u više kategorije ovoga sporta. Prva utrka vozila se 25. ožujka na talijanskoj Monci. Fenomenalnim startom hrvatski predstavnik probio se na 8. mjesto da bi ciljnu zastavu prošao kao petoplasirani vozač od 17 natjecatelja. Jedan od najljepših dana hrvatskog automobilizma dogodio se krajem svibnja na legendarnoj Imoli. Kvalifikacije su prošle odlično i Habulin je u utrku startao s osvojenog 5. mjesta. Agresivnom vožnjom utrku je završio kao treće plasirani i osvojio povijesno prvo postolje za Hrvatsku. Neopisiva sreća zbog prethodnog uspjeha nije poremetila koncentraciju za drugu vožnju. Atraktivna utrka na stazi na kojoj je poginuo velikan Formule 1 Ayrton Senna ostavila je bez daha prisutne gledatelje. Riskantna vožnja i hrabra borba bile su zaslužne za ostvarenje sna, osvajanje prvog mjesta u doslovno zadnjim metrima utrke. Debitanska sezona provedena u borbi s financijski potkovanijim i mnogo iskusnijim timovima zaslužna je za po stručnjacima jedan od top 3 rezultata u hrvatskome autosportu. Pa evo, svi smo sretni. I za nas ovaj put nećemo reći je utrka, nego je kompletna sezona. Završili smo odlično, drugi, što je nevjerojatan rezultat. Prva sezona, sve onako, da nas je neko pitao da potpišemo za taj rezultat na početku sezone, odmah bi svi rekli može, tako da je odlično. Dokaz je ovo da i u Hrvatskoj ima stručnjaka i entuzijasta koji svojim predanim radom mogu nadmašiti gotovo sve konkurente, ali jedno je sigurno, oktan im je u krvi. Pa evo, nakon jednog ovakvog velikog rezultata nadamo se da će se nešto pokrenuti što smo se nadali tokom sezone. Možda nekakvi sponzori, nekakva nove velike prilike, pa ćemo vidjeti. Sljedeća sezona je blizu.